Тя си ме люди, добре дошли на ми видео, я съм Даниела и там съм снимам едно обавещение о оном излъчени от победника Giveaway. Така да ето. И да, занемарите, ще иста позадина, къде съм снимала Giveaway и сада. То е, просто съм данас снимала два видеота. И имам нещо да вам съобщим. Ona je bila šala, ili odnosno prank nad vama. Samo sam htjela da vam pokažem čisto onako. Moja sestra nije pobjednik. Za giveaway ću da izvlačim... Mislim, ona sve je bila šala. Kad sam pokazivala poklone i kada sam izvlačila pobjednika, to je bila šala. Sve je bila šala. Zato što sam htjela kao da vidim kako ćete vi da reagujete i sve to. Tako da eto, sve će to izaći, novi poklon, zato što ono, i nije baš neki poklon, zato što eto. Tako da eto, sve će biti super. I da, malo je glupo da moja sestra ostavi taj poklon, tako da eto, sve ću ja opet da snimam i neće da bude šala, tako da eto. Ili odnosno prank. I eto. To je to. Šta da kažem, malo je glupo da moja sestra pobedi, zato što, eto, ne znam i eto. Sad ću opet da snimim, neće biti šala, vidjet ćete i bit će baš cool, svi poklani i to. Tako da, eto, bit će neko drugi i eto. Ako vam se ovaj prank se video, obavezno ga lajkujte, šerujte, komentarišite i naravno subscribeujte se na moj kanal. A mi se vidimo vrlo brzo. Ćao!